Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve moje pratioce. Yaman Kirimli, majstorski glumi Halil Ibrahim Džejhan. Glumac koji je dokazao da može ući u povijest, u ulogu, čak i ako ima 39 godina. Ovo kažem jer sam pročitala mnogo ružnih, zlonamjernih komentara o njemu. U uvjetima u kojima je radio ove dvije godine. Neki mu se divi, a neki ga preziru. Pa čak i kunu. Daleko bilo. Nekad je dovoljno. Olupina u očima i riječima nekih, koju nisu razumjeli ni Yaman, a kamoli Halila. Veliki pozdrav.